Poštovani gledatelji, dobrodošli u Dnevnik. Ovo izdvajamo. Građani Hrvatske po drugi put izašli na izbore za Europski parlament. Sve opet prolazi u poznatom paradoksu da su unatoč niskom odazivu birača očekivanja visoka. Radnici Osječkog Golta unatoč vlastitoj agoniji spremni pomoći poplavljenim područjima. Proizvodili bi podrivače za odsjeđivanje polja, a grad Osijek prvi je podržao inicijativu. Pozvani i drugi da pomognu dvostrukom cilju, radnicima Olta dati posao potopljenima strojeve. Zbog sve skuplje zdravstvene usluge sve više pacijenata odlučuje se za samolječenje. Provjerili smo jesu li naši farmaceuti dorasli nositi se s tim trendom. Prije osvrta na europske izbore donosimo interesantnu inicijativu iz Osijeka. Kako se voda sa poplavljenih područja polako povlači, sve bliži dan kada će se krenuti u sanaciju tih područja i početi isušivanje tamošnjih polja. U tome poslu od velike koristi mogli bi biti strojevi koje jedino u Hrvatskoj proizvodi Osječka tvornica Olt. Radnici Osječkog Olta unatoč vlastitoj agoniji spremni su, kažu, dok čekaju pozitivno rješenje vezano za predstečajnu nagodbu pomoći poplavljenim područjima. Proizvodili bi podrivače za osjeđivanje polja i drugu opremu, pomagali u sanaciji farmi i obnovi vodotornjeva. Svoju ponudu proslijedit će vladi, ali apeliraju i na sve dobrotvore da se uključe u otkup strojeva. Akciju kojom bi se radnicima Olta dao posao, a poplavljenima strojevi, prvu je najavio podržati osječki gradonačelnik. Radnici Osječkog Olta unatoč vlastitoj agoniji spremni su pomoć poplavljenim područjima. Olt je jedini hrvatski proizvođač opreme, kakvu će poplavljena područja uskoro trebati za isušivanje. I dok i sami imaju velikih problema čekajući rješenje vezano za predstečajnu nagodbu, u Oltu su spremni ponuditi ono u čemu su jedini u Hrvatskoj. Ponudili smo odmah da možemo u roku 7 do 10 dana isporučiti ove strojeve koje sigurno će biti korisni za osjeđivanje njiva kako bi ljudi mogli ući u svoje područje čim prije. Drugo, ponudili smo kompletnu servisnu službu Olta koja je sa velikim iskustvom, koja može pomoći u procjeni štete, ali i može na licu mjesta napraviti manje kvarove, napraviti defektažu i svi strojevi koji su ne samo Oltovi povuću Olt kako bi ih reparirali, dakle, i vratili natrag u upotrebu. Treće, Olt je ponudio, dakle, da pomogne u sanaciji farmi s obzirom da smo mi vodeći proizvođač vodotornjeva. To su glasnost sa sindikatima. Jer ne treba zaboraviti da nismo isplatili tolike plaće. Mi smo se spremni, dakle, odreći bilo kakvog profita, dakle, mi ćemo raditi po čistim proizvodnim cijenama, znači mi nećemo zarađivati na tuđoj nesreći. Olt će tako staviti svoje kapacitete na raspolaganje, te će i vladi ponuditi otkup strojeva za isušivanje, a istovremeno su pozvani i donatori, koji bi otkupom strojeva učinili dvostruku korist, pomogli poplavljenima, ali i opstojnosti Olta. Ukoliko se, evo, gradonačelnik uključi i svi ljudi dobre volje, mi možemo kratkoročno isporučiti veću količinu strojeva. Grad Osijek odmah je podržao inicijativu kako bi, kažu, svojim primjerom potaknuli i druge. Ja ovu ideju podržavam i da bez obzira što smo skromnog proračuna i sredstava za koje sam ja nadležan, izdvojit ću sutra 50.000 kuna i uplatiti za dva prva takva stroja po 25.000 kuna. Tražit ću i od gradskih poduzeća naših koji bolje stoje da se i oni uključe, ali koristim ovu priliku da javno pozovem sve one koji imaju mogućnosti da se uključe. Jer, primjer radi, računica kaže, ako 20 ovakvih strojeva se otkupi, to je jedna plaća za naše radnike u Oltu. Osječki gradonačelnik pozvao je kolege iz drugih gradova da se priključe financiranju proizvodnje Oltovih strojeva za poplavljena područja. Jedina u Hrvatskoj tvrtka koju sada imamo može hitno pripomoći, ima i znanje, ima i opremu i može proizvesti sve što je potrebno, a mi, ako to ne reagiramo na takav način, zapravo odvešćemo je u stečaj i morat ćemo uvoziti i ponovo gubiti ono što imamo skupo plaćati uvozeći iz inozemstva. Dakle, ja apeliram na ovaj način na vladu koja je spremna, jer se pokazala da je spremna, iako mislim da treba više odlučnosti, donijeti pravu odluku, spašavati radna mjesta, omogućiti da se radi, da se u konačnici nađe i druga lokacija i da doista Olt u stogodišnjoj svojoj tradiciji stekne pravo na novu mladost i novi početak. Ima mandat da kažem i u ime Saveza samostalnih sindikata Hrvatske kao središnjice
jer mandat mi je dao moj predsjednik, da će se i Savez samostalnih sindikata Hrvatske uključiti u ovu aktivnost također na ovaj način i pomoći i OLT-u i unesrećenim ljudima, a isto tako i svi sindikati koji su udruženi, pa i sindikat metalaca Hrvatske čiji su članovi ovi radnici i svi drugi sindikati. U ovoj akciji zajednički nastupaju OLT-ova uprava, sindikat i radnici. Već su stupili u vezu s Nacionalnim stožerom za zaštitu i spašavanje. Od osječkog gradonačelnika dobili su prvu podršku, a oči radnika OLT-a sada su usmjerene i na ostatak Hrvatske. Građani Hrvatske danas su po drugi puta izašli na izbore za Europski parlament. Imali su priliku izabrati 11 novih delegata koji će interese Hrvatske i hrvatskih državljana zastupati u Briselu narednih 5 godina. Naša se ekipa na terenu međutim uvjerila kako i ovi europski izbori prolaze u poznatom paradoksu, da su unatoč niskom odazivu birača očekivanja građana visoka. Izbori u 28 zemalja članica Europske unije počeli su 22. svibnja i traju zaključno s 25. svibnja. 400 milijuna građana Europe bira ukupno 751 zastupnika u novom sazivu EU parlamenta, među kojima će biti i 11 hrvatskih parlamentaraca. Za hrvatske mjesta u Briselu natjecalo se 275 kandidata sa 25 lista, 18 samostalnih stranačkih i 7 koalicijskih. Iako je odaziv birača i ovog puta bio nizak, očekivanja građana Osijeka bila su uglavnom optimistična. Djede, može samo kratko. Što očekujete od ovih izbora? A šta očekujem? Ja nemam šta očekivati više, jer mene je vrijeme prošlo. Ali nadam se da će ovoj djeci biti ovako dobro. Da će njima biti bolje. Zato idem. Očekujem da nam bude bolje u Hrvatskoj, da nas naši zastupnici u Europi bolje zastupaju. Što očekujete od ovih izbora? Pa uobičajeno, eto, da izaberemo dobre ljude da nas zastupaju u Europskoj zajednici kad smo već ušli u taj savez. Valjda će biti dobro. Nadamo se najbolje. Pa u svakom slučaju da se poboljša stanje kako na državnoj razini, tako i na europskoj. Što mislite, hoće se ovaj hrvatski glas čuti dovoljno u Briselu? Pa trebao bi. Pa ne očekujem baš ništa specijalno, naročito, ali oni koji budu izabrani da se trude u korist Hrvatske. Da li će njihov utjecaj biti dovoljan za zaštiti naših interesa? Pa, neće, ali glas će se sigurno čuti, ako će oni to se potruditi da tako bude. Svoje pravo hrvatski birači mogli su ili još mogu ostvariti na 6337 biračkih mjesta, od kojih ih je 79 u inozemstvu. Izborom kandidata za Europski parlament ujedno se utječe i na odabir novog predsjednika Europske komisije. Sva biračka mjesta u Hrvatskoj zatvaraju se u 19 sati. Nastavljamo s ostalim temama. Iako je u Hrvatskoj u zadnjih 5 godina potrošnja lijekova porasla za čak 30%, stručnjaci smatraju kako je ona i dalje čak 25% manja nego u drugim zemljama Europske unije. Sve veći nameti koje građani međutim plaćaju pri odlasku kod liječnika, mnogima kao imperativ postavljaju samo liječenje, a čija osnova su dobro educirani ljekarnici koji bi u mnogim slučajevima mogli savjetima i lijekovima spriječiti bespotreban posjet liječniku i stvaranje gužvi pred ambulantama. Posljednjih 10 godina i u hrvatskim ljekarnama u skladu s novim svjetskim trendovima samoliječenja mnoge proizvode možemo nabaviti bez liječničkog recepta. SAD takvu praksu poznaje već desetljećima, no u europskim je zemljama počela znatno kasnije i tek posljednjih 10 godina polako zauzima svoje mjesto. Ljekarnici nisu još uvijek osvijestili koliko su oni ključni stup OTC ekosustava. Znači, bez promjena u tom segmentu, zato sam ovdje stavila sliku kralježnice. Znači, jednostavno, tijelo ne može funkcionirati bez kralježnice. Apsolutno ključni stup nije ni industrija, a trenutno u Hrvatskoj možda izgleda tako, jer mislim da je industrija ta koja najviše ulaže u taj segment, znači to su upravo ljekarnici. Ljekarnici su glavna spona između pacijenata i lijekova koji se izdaju bez liječničkog recepta, no za same ljekarne poseban je problem velika konkurencija koja spušta cijene svim lijekovima. Industrija schizofreno bi rekla da je rabate. Ne znamo kud nas uopće ta situacija vodi, niko od nas, ali evo borimo se svako za neku svoju poziciju na tržištu, iako zapravo ta rabatna politika nas dugoročno neće nigdje odvesti, jer samo napuhavamo te brojke na OTC-u, nekakav sell-in i prodaju u ljekarne.
Na 12. savjetovanju farmaceuta organizacije Udruženja farmaceuta Slavonije i Baranje istaknuto je kako od poticanja pacijenata na samolječenje koristi ima i šira društvena zajednica, jer se time bitno smanjuju troškovi zdravstvenog osiguranja. Industrija zapravo dovodi sve više pacijenata i nastoji dovoditi sve više pacijenata i potrošača u ljekarne i isticat važnost samolječenja, očuvanja zdravlja i sve skupa. Međutim, na neki način promjena mora nastupiti u ljekarni, znači direktno tamo gdje je taj pojedinac u kontaktu sa ljekarnikom, sa osobom koja je ključna u poticanju odgovornog samolječenja. Veliku ulogu u informiranju pacijenata o OTC lijekovima ima ljekarnik koji je svakodnevno u prilici dati informacije, savjetovati i promijeniti eventualno pogrešno zdravstveno ponašanje pacijenta. Najvažniji razlog zbog čega pojedinac odabire ljekarnu je kompetentnost i stručnost ljekarnika. Znači, ne morate se bojati, na vama je to da li će doći pacijent u vašu ljekarnu ili ne. Ono što pacijenti trebaju znati je da svako korištenje lijekova bez recepta znači i veću odgovornost za vlastito zdravlje. Pogrešna primjena pravog lijeka lako nam se može obiti o glavu. Stoga je dobro pri kupnji iskoristiti znanje i iskustvo ljekarnika, a o korištenju upoznati i obiteljskog liječnika prilikom sljedećeg susreta. Iako je povod tragičan, rezultat je fantastičan. Tako bismo mogli ukratko rezimirati humanitarnu akciju osječkih frizera i kozmetičara namijenjenu prikupljanju pomoći za stradale u poplavama na glavnom osječkom trgu. Doslovce se stajalo u redu za novu frizuru koja je koštala točno onoliko koliko je veliko srce naših sugrađana koji su svojim dobrovoljnim prilozima pripomogli uspjehu ove akcije. Sugrađani svih životnih dobi, od najmlađih pa do onih najstarijih, pokazali su veliko zanimanje za novu frizuru, a sudeći po viđenom, zadovoljstvo prikupljenim sredstvima nitko nije skrivao. Nije prvi put da se frizeri okupljaju kada se ukaže nekakva potreba, evo ovo je još jedna od takvih prigoda, zapravo počelo onako entuzijastički, mislio sam možda nas nekoliko, međutim akcija u roku od nekoliko sati prerasla u akciju sa evo, 30 frizera, 5-6 kozmetičara, jako puno ljudi nam se priključilo, grad nam je odobrio boravak na trgu, Parangal nam je dao struju, evo obližnja kafe pizzerija Lira je rekla za sve sudionike da će počastiti kavom, tako da uistinu se to onako samo nadograđivalo i širilo. Dobrota koju su već nebrojeno puta pokazali naši sugrađani, prisutne frizere i kozmetičare, ostavljala je bez teksta. Osjećaj, mislim, što da se kaže, treba se pomoć kad god čovjek može i kad god je, čovjek čuje da je neko u neprilici, bez obzira sad na poplavljene, nepoplavljene, u bilo kojoj situaciji treba pomoći, naravno da je osjećaj je predivan. Klijenti ovog zanimljivog frizersko-kozmetičkog studija na otvorenom bili su potpuno zadovoljni pruženom uslugom. Kolegica mi je javila da se isto može i na taj način pomoć, pa sam došla. Jeste zadovoljni? Da, kako da ne. Kako će biti frizura danas? Danas me cover. Da, upravo tako. Da se podvodimo mi ovako. Vi ste se isto uključili ispred frizera? Jedno, ispred privatnog frizera. Odlično. I kakav je osjećaj pomagati ovim nesrećnim ljudima? Jako lijep, to mi je poznato. To radim često. Ni sebe ne bi mogla zamisliti u toj situaciji šta bi ono, svaka pomoć dobro dođe. Jesi zadovoljan sa frizurom? Jesam. Kako će danas biti frizura? Talijanka neka. Jel znaš za šta je ova humanitarna akcija? Za ove poplavljene kuće. Znači ti si se, iako si tako mlad, uključio u ovu akciju. Da. Želiš pomoći tim ljudima? Mhm. Kako ste zadovoljni? Vidimo ko se brzo nestaje. Odlično. Jeste baš htjeli ovakvu frizuru? Htio, pa nego neće mi ona nametnuti. Ona kaže kako ja želim, tak će napraviti. S obzirom na izuzetan odaziv, postoje naznake da će se ova akcija nastaviti i u danima koji slijede. Stradalnici u poplavi sigurno kućama neće još neko vrijeme, pa da probamo prikupiti kroz još neku akciju naknadno nešto sredstava i pomoći koliko budemo mogli. Još jednom sve pohvale ovoj, ali i svim drugim akcijama koje pomažu onima kojima je voda odnijela sve. Osim nekoliko tisuća ljudi u poplavama koje su pogodile Posavinu, bez doma su ostale i stotine kućnih ljubimaca. U bijegu su mnoge životinje spašene, no neki skrbnici vremena za spas jednostavno nisu imali. Bio je to znak volonterima iz udruge Pobjede
da odmah izađu na teren i potraže životinje koje ovih dana bez hrane i skrbi bježe s poplavljenih područja. Pred nemetinskim azilom stotine kilograma pseće i mačje hrane te razno raznih potrepština. Ljudi u ovim teškim vremenima nisu zaboravili niti na vjerne čovjekove pratitelje. Neki dan sam odnijela u studentski zbor za poplavljene ljude, ali sad sam donijela za pse. Pseća hrana i nešto povodaca, pa se sad nadam da će im to pomoći. Zasigurno će pomoći, jer samo u prva 4 dana volonteri nemetinskog azila spasili su oko 50 pasa. Svi psi zbrinuti su kod dobrih ljudi koji su širom otvorili svoje kuće i dvorišta, no jedan spašeni pas našao se u nemetinskom azilu. Pas koji je došao doslovno u buretu, jer je grizao ljude i pse, zato što je bio isfrasiran, ali evo sad je se već opustio, 2 dana je prošlo i evo psić dolazi sebi, da se maziti, ok, s ljudima, s psima, evo vidite, tu je pušten. Tako da nema problema, samo tražimo neki privremeni smještaj i svakako prijašnje skrbnike. Unatoč iznimno teškim danima, oporavak je započeo, kao istraživanje novog privremenog doma, jer nemetinski azil i onako je prekapacitiran, pa je apel javnosti... Smještaja i prijevoza, dakle to još uvijek treba i treba će sad u narednih par dana, dakle to je ono najbitnije. Ukoliko slučajno baš vi spasite najvjernijeg čovjekovog prijatelja, evo što trebate učiniti. Napravili smo grupu na Facebooku, pomoć psima iz poplavljenih područja, to jest napuštenim životinjama. Možete se tamo obratiti i na našem Facebook profilu Azil Osijek volonteri. Možete pomoći tipa donacijom hrane, fizički, dakle privremeni smještaj ili to da se ide voziti pse na druge lokacije. Dakle, svi spašeni psi, to jest životinje, se smještaju na druge lokacije, dakle privremenim domovima. Iz Ministarstva poljoprivrede javili su pak kako je već stotine ljudi ponudilo svoja poljoprivredna gospodarstva za prihvat spašene stoke, bez ikakve naknade. Za zbrinjavanje je potrebno javiti se najbližem kriznom stožeru. Trećeg, a ujedno zadnjeg dana održavanja sajma Somidom Expo na Osječkom Pampasu može se zaključiti da se sajmovanje kao vrsta komunikacije između izlagača i potencijalnih kupaca pokazuje kao pun pogodak. Velika raznolikost ponuđenih sadržaja po principu za svakog po nešto rezultirala je zadovoljstvom s obe strane prodavačkog pulta. Među ostalima Osječanima su se predstavila 2 grada prijatelja, Tuzla i Subotica, koji su na svojim izlagačkim pozicijama pokušavali prezentirati sve najbolje što njihov grad i okolica nude. Ma, sajam je više nego divan, mi smo, inače tradicionalno dolazimo već 10 godina, tako da je ovo. I nadamo se da ćemo i naredne godine opet doći. Ovo je jedna suradnja između 2 općine, između Subotičke i Osječke opštine. Mi prezentujemo grad Suboticu kako sa turističkom ponudom hrvatske riječi, časopisa koji se izdaje, tako i sa par preduzetnika koji su došli da izlažu svoje proizvode. Razliku između namještaja od iverice i punog drveta ne moramo posebno isticati, a upravo se ovaj izlagač široj javnosti predstavio svojim unikatnim namještajem. Mi se bavimo proizvodnjom i preradom drveta gore u mjestu Črnkovci. Ovo su naši dio od naše neke proizvodnje i to sam sad prvi put na sajmu. Na koje ste se tržište orijentirali? Ovo je tu za domaće tržište priređeno, ali dio proizvoda ide za van, za Austriju, Njemačku kao poluproizvod u nekoj višoj obradi. Što biste vi ovako kao proizvođač rekli, tko više cijeni ovakve stvari, naši domaći ljudi ili stranci? Pa stranci. Stranci to više cijeni, oni znaju šta je to. A znaju i mnoge pripadnice ljepšeg spola koliko je unikatan nakit neizostavna pratnja u svečanim prilikama. Bavim se izradom unikatnog nakita koji je od kristala, svarovskih, poludragog kamenja, bisere, školjke, sedef i tako. Sve to ručni rad? Sve ručni rad. Koliko zahtjeva zapravo vremena i truda, a zapravo i nekakvog znanja da bi se to moglo raditi? Pa jako puno, inače se izradom nakita bavim već 10 godina. Bila sam na raznim priredbama, u revijama i tako. Zahtjeva jako puno vremena, ali prvenstveno mi je zadovoljstvo to raditi, pa iz toga hobija i radim. Gdje nabavljate zapravo sirovinu za izradu? Pa svuda, u Zagrebu, u Splitu, u Osijeku, hobi arto nešto malo i tako. Na ovogodišnjem sajmu predstavio se i jedan osebujni inovator. Autor sam prve inovacije na području pisanja u svijetu.
koju sam brendirao i zaštitio u Republici Hrvatskoj, što je vidio na plakatama. I do sada sam izašao na 5 međunarodnih sajmova inovacija, na svim 5 sam nagrađen. I ovdje to sve izlažem i prodajem knjigu. Kroz 3 dana sajmovanja, protežući se preko 2 paviljona, ali i na otvorenom prostoru, sajam Somedam Expo i ove godine je potvrdio status prestižnog sajma ovakvoga tipa. Šokačka kuća u Topolju, naziv je izvornog gospodarstva uređenog u ovom barenskom selu u kojem se prikazuju materijalna i duhovna kulturna dobra domaćeg šokačkog stanovništva. Na ovu se izvornu tradicijsku priču već 13. godinu u Topolju nadovezuje smotra crkvenog pučkog pjevanja pod nazivom Marije Svibnja Kraljice, koja okuplja pjevačke skupine iz raznih krajeva Hrvatske. Društvo prijatelja barenskih starina pod nazivom Ižip iz Topolja u ovom je živopisnom selu 1984. evidentiralo jednu od posljednjih građevina prekrivenih trskom, a prije 7 godina autentično je rekonstruirana i uređena šokačka kuća kao spomenik etnološke kulture ovoga kraja. U namjeri, u jednoj lijepoj želji da sačuvamo dio tradicijske kulture Baranje, napravili smo ovu etnografsku zbirku, ovaj mali etnografski muzej na otvorenom, kako se to kaže, dakle tamo gdje je i nastao, i izložili dio baštine šokaca u Baranji. Mislim da je jako lijepo i zanimljivo pogledati kako se to živjelo krajem 19. početkom 20. stoljeća, jer ovdje su svi predmeti koji su se koristili u jednom kućanstvu, svakodnevne upotrebe. Iako je dio postava na posudbi u Muzeju Slavonije u Osijeku, prostor je dopunjen darovanim fotografijama autora Marija Romulića. Na ovu izvornu šokačku priču sjajno se nadovezala priča o crkvi Svetih Petra i Pavla, jedinstvenom spomeniku kulture na ovim prostorima. Crkvu je dao 1722. godine podići princ Eugen Savojski kao zahvalu za pobjedu nad Turcima. Crkva je doista na jednom prekrasnom mjestu. Naime, ona se nalazi na obali Puškaša, praktično jezera koje je nekad bio dio Dunava, sada je postalo jezero, okružena divljim kestenima, ima prekrasnu akustiku i prekrasnu priču. Zapravo prva zidana crkva nakon oslobođenja Turaka na ovim prostorima. Crkva je ostala na osami, ali i u srcima čuvara barenskih starina koji su u njoj pokrenuli smotru pučkog pjevanja pod nazivom Marijo Svibnja Kraljice. Sve te priče, sve te legende i sve to okruženje zapravo ju čine posebnom. I ta akustika i te grupe obučene u noši koje pjevaju marijanske pjesme, na kraju uz baklje, svi zajedno, čine jedan prekrasan doživljaj. Pa barem jedanput godišnje ta crkva oživi sa nekakvim lijepim zvukovima. Ovogodišnja smotra okupila je pjevačke skupine iz Osječko-baranjske, Brodsko-posavske i Sisačko-moslavačke županije, te grada Zagreba. U 13. godinu Društvo za zaštitu običaja, starih naših običaja i Žip iz Topolja organizira ovo marijansko pjevanje u crkvi Svetog Petra, u crkvi koja je sagrađena evo usred ovih naših žitnih polja i koja je tu već, hvala Bogu, skoro 300 godina. U njoj su se okupljali naši pradjedovi, hvala Bogu, evo i mi danas. Ovo nam je prvi nastup u Topolju. Ima oko 2 godine kako smo zajedno u ovom sastavu, ali već preko 20 godina se pjeva kod nas u crkvi i tako da smo se odlučili doći malo na te, da od zaborava izvučemo stare marijanske napjeve. Mi smo već godinama ovdje prisutne u Topolju, od kako evo to traje. Nemamo ovaj neki naziv, nego mi smo pučke pjevačice crkve Svetoga Lovre. Ima nas 10, godinama njegujemo tu našu tradiciju, pokušavamo da to ostane u spomeni. I kao što je ovih dana cijela Hrvatska objedinjena oko tragedije i pomoći nastradalim stanovnicima Posavine, tako i ovdje mi na neki način okupljamo se i suosjećamo sa tim ljudima, jer smo i sami prije 10-15 godina bili prognani i znamo što to znači. Ali upravo zato vjerujemo da ovo zajedništvo svih nas iz ove cijele regije na neki način je to što nas održava, što nam pomaže u najtežim situacijama, pa tako i kažem ova pjevanja, odnosno ovi običaji i vjera u Boga i vjera u crkvu.
U posljednjem susretu 8. kola Lige za prvaka, premijer Lige, rukometaši Našičkog Neksa večeras gostuju u Karlovcu, gdje protiv istoimenog domaćina imaju priliku napraviti značajan korak ka šestom naslovu vice prvaka Hrvatske. Jer nakon nepotpunog 8. kola vodeći je na tablici branitelj naslova i višestruki državni prvak Zagreb s maksimalnih 16 bodova. Drugi je Nekse sa 10, treći Varaždin sa 7 i četvrti Karlovac sa 6 bodova. Pobjedom u Karlovcu Našičani bi praktički osigurali konačnu drugu poziciju koja bi im donijela i četvrtu uzastopnu sezonu u regionalnoj SEHA ligi. Susret rukometaša Karlovca i Neksea počinje u 20 sati. Sutra nas očekuje prolazno na oblačenje mjestimice s pljuskovima i grmljavinom koji će se tijekom dana proširiti na cijelu Hrvatsku. Pritom je lokalno moguće izraženije grmljavinsko nevrijeme. Ujutro se u unutrašnjosti očekuje i magla, a najviše sunca prije podne bit će još samo u Slavoniji. Vjetar većinom slab, sjeverozapadni. Najniža temperatura od 10 do 15 ujutro, a tijekom dana do 27 stupnjeva Celzijevih. S prognozom vremena stigli smo do kraja dnevnika. Hvala vam za pozornost. Doviđenja.